Velika mi je čast primiti ovu nagradu Croatian Women Network za utjecajne hrvatske žene. To je na neki način kruna mog dosadašnjeg djelovanja, ali i ogroman poticaj za budući rad. A ja se nadam, to možda nije samo za mene vodeća motivacija, nego i za motivacija za sve one koje su moje okolini i koje vide da jedan uspjeh se zaista i priznaje, i to se nadam da će i ne samo mlade djevojke u znanosti oko s kojima ja surađujem to vidjeti, nego i svi kolege, jer mislim da je to važno za cijelu jednu zajednicu. Međutim, naravno da uspjeh nitko ne ostvaruje sam, i zapravo ja svoj uspjeh, i svako je dobar onoliko koliko je dobar njegov tim. I ja se onda ovom prilikom stvarno moram zahvaliti mom timu koji je zaista izuzetan. Htjela bih se zahvaliti mojim studentima na ogromnom entuzijazmu i na beskonačnim satima u laboratoriju, noćima provedenim za kompjuterima i ogromnom trudu koji su za to uložili. Rado bih se zahvalila svojoj administraciji na vrlo kreativnim rješenjima ponekad ponekih problema na koje se svaki dan susrećemo. Ali to uzima puno vremena i tu su one bile vrlo, vrlo uspješne, još uvijek jesu. Znači, također bih se htjela zahvaliti svojim kolegama na dugogodišnjoj suradnji. I od njih sam ja jako puno naučila i s njima sam puno i postigla, i nadam se da će ta suradnja se održati u budućnosti. Moram reći ovako da je Ana Sunčana izvrsna znanstvenica i možda čak i bolji mentor, koji potiče na interdisciplinarnost i uči me, mene osobno naučila ekstremno puno o fizici, u koji sam ja ušao tokom mog doktorata, i uvijek me poticala na žučne rasprave. Imali smo doslovno taj input je bio i sa fizike i s kemije, i naučio sam iznimno puno s njom. Mislim, ekstremno sam zahvalan da imam takvog mentora. Dakle, Ana je prije svega vrhunski profesionalac. I o tome zapravo ne trebam uopće govoriti, kolege u svijetu o tome jako dobro znaju. Ali iz rada profesionalno sa njom, budući da ona zbilja drži svjetske kriterije u svom profesionalnom radu, isto tako se može puno naučiti i općenito o pristupu životu, društvu, svojoj domovini. Dakle, uz fiziku koju sam ja naučio sa njom, što je po definiciji doktorat, zapravo Ana vam prenese određeno, ne znanje zapravo, nego pristup. Pristup najprije društvu, kako pristupati društvu i kako doprinijeti općenito društvu. Pristup na kraju krajeva svoje domovine, u koju se ona uz sve mogućnosti koje je imala po svijetu, da ne nabrajam kakve, ona se odlučila vratiti na Ruđer, koji je sama po sebi sredina neusporediva s našim uvjetima koje smo imali vani. Ali naša logika je, i to je recimo ono što sam ja naučio od Ane, naša logika je da nećemo plakati nad lošom situacijom, nego ajmo se mi vratiti, ajmo mi svojim radom popraviti tu situaciju. I osim u znanosti, tako i u cjelokupnom hrvatskom društvu. Međutim, kao svaka žena i majka, svim znamo da se tim ne sastoji samo od tima na poslu, nego od tima doma, i taj tim doma je jednako važan koliko je taj tim na poslu. I ja bih se onda ovom prilikom stvarno prvo htjela zahvaliti svojoj mami na tome što me naučila kako biti žena. I isto tako i mami i sestri na ogromnom pomoći u ovih zadnjih 15 godina, i oko obitelji, i oko djece, i beskonačnih sati koje su provele sa mojim malim klincima, igrajući se i zabavljajući se dok su čekali, dok se ja vratim s posla u principu. Također bih još spomenula da nema uspješne žene bez uspješnog muškarca iza. I onda prema tome hvala Davidu na tome što mi je bio suportnik svih ovih zadnjih 15 godina. I ja se nadam da nas čeka još mnoge godine ispred nas. A isto tako i Lani, Alanu i Adrianu na velikoj ljubavi i možda na prihvaćenje što možda nemaju tako savršenu mamu, nego mamu koja će s vremena za vremena možda zaboraviti neki roditeljski sastanak, ali ih beskonačno volim.